Još jednom lijep pozdrav, ovaj put u Dnevniku D, uživo u studiju, kao što smo i najavili, Pero Previšić, predsjednik Čapljinske neovisne stranke i član predsjedništva HNS-a. Dobro vam večer i dobrodošli u Dnevnik D. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. I dozvolite mi da na početku izrazim čestitku svim vjernicima islamske vjeroispovijesti, sretan i blagoslovim Bajram. U imenu stranke, evo da nekako vas upoznamo s javnosti za one koji ne znaju, imate lokalnu odrednicu. Je li to znači da se isključivo bavite lokalnim temama ili su vaše ambicije ipak puno veće? Pa evo, moram na početku reći da početci našeg djelovanja su od 2012. godine. Prvi put smo se pojavili na izborima 2014. za opće izbore, da bi na lokalni izbore od 2016. godine se javili za općinsko vijeće tada u to vrijeme Čapljine, gdje smo ušli u općinsko vijeće i evo već drugi mandat smo prisutni u općinskom, danas gradskom vijeću grada Čapljine. Naravno, danas smo u toj situaciji da kao Čapljinska neovisna stranka smo limitirani i djelujemo samim nazivom na području grada Čapljine. Nakon ovih izbora donijeli smo odluku da ćemo ići i u mijenjanju naziva i djelovanja na onim općinama i gradovima u našem okruženju, gdje nas ljudi pozivaju da zajednički se idemo boriti za nešto dobro što je potrebno našem narodu u Hercegovini, u Bosni i Hercegovini. Član ste predsjedništva HNS-a. HNS je u početku, barem je tako predočeno javnosti, bio zamišljen kao neka krovna kuća u kojoj će okupiti sve politike Hrvata u Bosni i Hercegovini da bi se došlo do nekog jedinstvenog stava i zajedničkog nastupa. Je li HNS danas jedinstven? Moram reći da je HNS osnovan u trenutku kada je bio potreban hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, u teškim tim trenucima, raznim nametanjima odluka visokih predstavnika, i zaista imao dobre projektante, ali nažalost to moram reći da imao loše izvođače. Zašto? Zato što ta institucija koja je trebala skrbiti o Hrvatima u Bosni i Hercegovini, okupiti sve političke predstavnike i drugih stranaka, da to bude jedno hrvatsko zajedništvo, jedinstvo kada su u pitanju bitne stvari za hrvatski narod, on nikada nije zaživio kao jedna cjelina. I mogu slobodno reći, odnosno to sam i rekao na 11. zasjedanju Hrvatskog narodnog sabora, da je on postao svrha samom sebi. Paravan ili celofan koji je umotan sav jad i bijeda hrvatske politike u Bosni i Hercegovini i prvenstveno služi u ovom vremenu zaštita nekih osoba, mogu slobodno reći ovdje i predsjednika Hrvatskog narodnog sabora gospodina Čovića, kada su u pitanju neke teme kada trebamo mi kao predsjednici stranaka biti nazočni i naravno da se donese zajednički neki stav da to nije nešto u interesu hrvatskog naroda. Ono što želim reći po pitanju Hrvatskog narodnog sabora, a to je da ono broji trenutno 15 stranaka sa hrvatskim predznakom i još 15 onih koji je delegirao predsjednik Hrvatskog narodnog sabora gospodin Čović, i vi teško možete tu među tim strankama i među tolikom predsjedništvu teško možete nešto nametnuti, no međutim, evo ja mogu sa ponosom reći da sam na 6. sjednici predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora delegirao jednu točku dnevnog reda, a to je izgradnja brze ceste Dračevo-Hrasno, gdje su svi članovi predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora to podržali, i naravno nastavak gradnje ceste je Ravno Hutovo, jer samo da posjetim i sve naše gledateljstvo, južna i jugoistočna Hercegovina je počela se uništavati 76. godine ukidanjem uskostračne pruge Dubrovnik-Čapljina, a ova vlast, naša pod navodnicima vlast, je nastavila sa biblijskim egzodusom Hrvata, posebno u tome kraju gdje mi danas imamo jedno mjesto koje se zove Hutovo, gdje je prije rata imalo 850 đaka, ove godine škola zatvorena. To je poraz hrvatske politike u Bosni i Hercegovini. Kažu i Hutove su počele i ptice napuštati, što su prirodni rezervat. Nažalost, eto, to govori dovoljno o Hutovu. Evo, nažalost, moramo se složiti da je to tako. Član ste predsjedništva HNS-a. Dijelom ste to odgovorili na ovom pitanju, ali što vi kao član predsjedništva HNS-a možete promijeniti? Imate li bilo kakav utjecaj u tom tijelu, u odlučivanju? Evo, spomenuli ste tek jednu temu koju ste, zaključak koji ste nametnuli. Jeste li razmišljali, ako nemate utjecaja, zašto? Što radite u HNS-u? Mi smo bili zamrzli svoje članstvo u Hrvatskom narodnom saboru 2021. godine, mislim na 9. zasjedanju, kada nismo mogli delegirati na sjednici Hrvatskog narodnog sabora točke koje su tada bile potrebne za hrvatski narod.
I nakon 2 godine smo donijeli odluku da ćemo se pojaviti na 11. zasjedanju HNS-a. Ono prvo pitanje bilo je kolega vaših novinara zašto smo se pojavili. Ja, moj odgovor je bio upravo da me pitate zašto smo se pojavili. Zato što mi u tom prostoru nismo imali mogućnosti ništa reći. Ja smatram da moj rad u Hrvatskom narodnom saboru može samo dobro donijeti ako mogu promovirati one ideje koje smatram da je dobro za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Sve do onoga trenutka ja ću tu biti. Ja sam među 4 izaslanika bio protiv izbora predsjednika Hrvatskog narodnog sabora gospodina Dragana Čovića. Danas imamo situaciju da 4-5 stranaka uopće ne dolaze na predsjedništvo Hrvatskog narodnog sabora, što i ja razumijem, jer sve pozicije unutar HNS-a preuzeo je HDZ. I u biti mi znači samo tu služimo, evo, samo da se pojavimo, da medijski predsjednik HNS-a izađe i da izjavu da smo mi jednoglasno ili većinom donijeli neku odluku. Šta je ukratko ostalo od HNS-a i Hrvatskog jedinstva? Oprostite, nisam... Šta je ostalo od HNS-a i Hrvatskog jedinstva? Što se tiče Hrvatskog jedinstva, ja često kažem, malo ružan pojam, da je to jedan isprostituiran pojam koji se plasira hrvatskom narodu. Toga jedinstva nema ništa. Ono će sada ponovo zaživjeti pred izbore, ali to radi HDZ i gospodin Čović sa strankama. Mogu slobodno reći da je mnoge stranke potkupio, na neki način privolio i da oni budu sastavni dio nekih lista zajednički. Međutim, ja vam odgovorno tvrdim da u Hrvatskom narodnom saboru nema nikakvog jedinstva po pitanju zajedničkih nekih interesa hrvatskog naroda. Mi moramo stati pred svoj narod i reći gdje smo danas. Oštar ste kritičar lidera HDZ-a i predsjednika HNS-a, gospodina Dragana Čovića. Zašto? Što mu toliko zamjerate? Pa ako ste 18 godina na čelu jedne najjače stranke u Hrvata, ako ste 12 godina predsjednik Hrvatskog narodnog sabora, onda snosite najveću odgovornost. Ako ovom narodu, mom narodu, pričate 18 godina da ćete riješiti hrvatsko pitanje, a riješiti hrvatsko pitanje, stalno se priča da je to rješenje izbornog zakona, odnosno izbora hrvatskog člana predsjedništva. A to niste uradili za 18 godina. Pa šta više radite na tom mjestu? Dijete koje se rodilo prije 18 godina danas je punoljetno i ono treba glasovati. Za koga će glasovati? Znači, pogrešna politika. Ništa nije uradio. Gospodin Čović 18 godina hrvatskom narodu priča da su nama 2 tjedna ključna. Mnogi su ljudi umrli, nisu dočekali rješenje hrvatskog pitanja. A ja vam odgovorno tvrdim da je najveći problem koji moj narod ima je odlazak ljudi iz Bosne i Hercegovine. Šta je za vaš hrvatsko pitanje? Najvažnije hrvatsko pitanje? Najvažnije hrvatsko pitanje je zaustaviti egzodus hrvatskog naroda. HNS je donio deklaraciju o demografiji. Što je s tim? Je li to on na zadnjem zasjedanju HNS-a, 11. zasjedanju HNS-a, mi smo imali glasovanje o strategiji, odnosno demografskoj strategiji Hrvata u Bosni i Hercegovini. Kada vi tu pročitate, vi tu nemate šta zamjeriti. Tu je sve nabrojano. No, ja vam moram reći da sve odluke koje se donesu na HNS-u nisu obvezujuće ni za koga. Niti za jednog načelnika općine, niti za jednog gradonačelnika. Onda se ja pitam šta je smisao HNS-a. Dobro, šta je smisao, evo, po vama? Evo, ja mislim da je smisao HNS-a prikazivanje jedne lažne slike jedinstva hrvatskog naroda, jedinstva hrvatskih stranaka, kada su u pitanju problemi, kada su u pitanju političke aktivnosti vodeće stranke HDZ-a. Evo, konkretno sad kad je bilo pitanju južnje konjekcije, mi smo imali sastanak i ono trebalo je sada stati odbranu stavova gospodina Čovića. Ja jednostavno ne mogu stati za takvih stavova, niti ću stati. Ja ću se kroz Hrvatski narodni sabor god ima smisla boriti za svoj narod, ali na jedan drugačiji način. Kritizirati ću gospodina Čovića uvijek za ono što smatram da trebam kritizirati, ali ću ga poštivati i uvažavati kao predsjednika HNS-a, jer on je legalno izabran na 11. zasjedanju HNS-a. Postoji li hrvatski politički pluralizam u Bosni i Hercegovini? Ja odgovorno tvrdim da ne postoji. Zašto? Pa ja upravo sam malo prije rekao, zato što se ne dozvoljava drugačije razmišljanje drugim političkim predstavnicima i drugih stranaka. Znači, oni su jednostavno, vladajući su sve ove godine sebi uzeli za pravo da su oni jedini legalni i legitimni predstavnici svoga naroda. Nama niko ne može zabraniti da pričate. Je li tako? Niko mi ne može. Zašto je drugim zabranjeno? Niko ne može meni zabraniti. To morate pitati i druge predsjednike stranaka koje su trebali biti opozicija HDZ-u. Na prezadnjoj ili
predzadnjoj sjednici jedan od predsjednika opozicione stranke izjavljiva, citiram, ja se čudim vama, gospodine predsjedniče, otkud vam snaga da se vi borite za hrvatski narod? Ja se pitam, pa gdje sam ja došao? Jer ja zaista sam na Hrvatskom narodnom saboru i slušam tog čovjeka koji je opozicija HDZ-u. Kažete, hrvatskog pluralizma nema u Bosni i Hercegovini. Hoće li ga biti? Čini mi se da radite na tome. Pa upravo, evo, upravo ovih dana, odnosno zadnjih mjesec i pol dana, rodila se jedna ideja od 4-5 političkih stranaka, a to su Hrvatski nacionalni pomak, gospodin Vukadin, HDZ 1990. gospodin Ilija Cvitanović, HSS, gospodin Mario Karamatić, Hrvatski demokratski savez, gospodin Iva Tadić i Čapska neovisna stranka. U Tomislavgradu smo imali prvi sastanak, razgovarali smo da li možemo naći nešto zajedničko kako bi mogli djelovati po pitanju nečega boljega u odnosu što vodi HDZ, i mogu reći da tu ima puno razilaženja, da se mi ne slažemo puno stvari, no međutim slažemo se u jednome, da ovo što radi HDZ Bosne i Hercegovine i njen predsjednik da nije dobro za hrvatski narod. Što sam često puta i govorio i tada sam rekao u Tomislavgradu, a i na HNS-u, da za vrijeme vladavine Dragana Čovića i HDZ-a Bosne i Hercegovine, iz Bosne i Hercegovine iselilo 500.000 Hrvata. To nije bilo ni za vrijeme 5 stoljeća Osmanlija, za vrijeme 45 godina komunizma. Tko je kriv? Mi smo krivi, nije nama nitko drugi kriv. Mi imamo sve poluge vlasti u našim rukama, sve pozicije. Evo, po pitanju formiranja vlasti na nivou države Bosne i Hercegovine i federacije, u rukama su, našim rukama, mi smo mogli birati da li ćemo ići sa SDA ili ćemo ići sa Osmorkom, danas Trojkom. To je bio... Kako im cijenite izbor HDZ-a što se tiče partnera na državnoj razini i na federalnoj? Ja vam mogu reći, ono, kao legalista svega toga, ja sam smatrao da ipak, ako mi uvijek pričamo da imamo problem izbor člana predsjedništva u Željku Komšiću, onda moramo i biti legalisti u pitanju kada je u pitanju i drugi narodi koji su dobili najveći broj glasova. Da li je odabir da se ide sa Trojkom, odnosno Smorkom, danas Trojkom? Evo, vidimo da jednostavno se ne krećemo. Ono što su oni ovih dana pričali o ulasku, odnosno otvaranju pregovora za pristupanje Evropskoj uniji, mi smo vidjeli odmah na prvoj stepenici da se zapelo. Znači, tu nema uopće dobre volje da se nešto riješi. Ja ne bih sada mogao reći šta je po meni bilo bolje. Ja sam samo legalista i onaj koji je dobio najveći broj glasova sa kim se može formirati vlast, ja trebam podržavati. A primjer toga je moj grad. Mi stalno pričamo da nam je problem Željko Komšić i nama Hrvatima jeste problem izbor Željka Komšića, jer on nije izabran glasovima hrvatskog naroda. No, međutim, mi u mojoj Čapljini 8 godina ne dozvoljavamo mjesto predsjedatelja vijeća netkome iz reda drugog naroda. To je ista stvar. I šta mi radimo? Mjesto trebalo pripati Bošnjaku, je li tako? Ono je, ako je načelnik, gradonačelnik iz jednog naroda, mjesto predsjedatelja mora biti iz drugog naroda. Može biti Srbin, može biti iz reda ostalinu. Međutim, mi u gradskom vijeću imamo samo 3 vijećnika bošnjačke nacionalnosti koji dolaze iz bošnjačkog naroda i oni su se dogovorili. No, međutim, čapljinski HDZ jednostavno ne želi da to prihvati. I onda mi pričamo da nam je netko drugi ugrozio. Evo, to su te stvari gdje se ja zalažem i kroz gradsko vijeće i moje djelovanje kroz Hrvatski narodni sabor, da budemo objektivni prema svakome. Jedino tako možemo vidjeti budućnost ove zemlje. Da smo kod budućnosti ove zemlje i tih političkih relacija i odnosa, kako gledate na odnos Bošnjaka i Hrvata u federaciji? Treba li se poraditi na tom odnosu? Kako taj odnos popraviti? Ne znam, je li dobar izraz vratiti povjerenje ako ga ikad bilo ili izgraditi to povjerenje? Ja bih odnos Bošnjaka i Hrvata, evo, konkretno u mojoj sredini gledao iz dvije perspektive. Jedan je odnos malih ljudi, kao što sam i sam, sa svakodnevnim životom tih ljudi. Mogu reći slobodno, tu nema nikakvih problema. Drugi odnos je politički odnos političkih predstavnika koji stalno prave krize da bi na neki način i ovi koji između sebe nemaju problema da bi nametnuli da tu postoji neki problemi, a to će se vidjeti i ovih dana pred izbore, da će takvi biti nekih ispada gdje će se ponovo pokušati mobilizirati kako hrvatski, tako bošnjački, tako srpski narod, da nam je netko drugi problem. Govorimo o ekscesima i incidentima na nacionalnoj osnovi u manjim sredinama. Tako je. Ja u svom gradu nemam taj problem.
Ja u svom gradu zastupam interese prvenstveno mog naroda kojim pripadam, koji su mi dali potporu, a i drugih naroda koji tu žive. Znači sve probleme i bošnjačkog i srpskog naroda ja iznosim na gradskom vijeću. Evo konkretno po pitanju izbora predsjedatelja vijeća izašao sam bezbroj puta za govornicu, rekao da će se sve to što mi radimo vratiti u budućnosti našoj djeci. Jer sve se vrati. Međutim, nažalost, oni nemaju sluha za sve ono što smatram da trebaju raditi. A očiti, mislim, evo jedan svježiji primjer ovih dana je bio jedan prijem, odnosno mogu ovako reći, priredio je prijem za vjerske osobe u našem gradu, odnosno svećenika Katoličke crkve, Pravoslavne crkve i glavni čaplijski imam gospodin Ade Šuta, koji je poslao jednu pozitivnu poruku da se može ići naprijed, da se može surađivati. Znači, ako naši svećenici, koji su za mene moralna vertikala, oni su pastiri našeg stada, na njih nije bilo, ne bi bilo mog naroda. I zato kažem da je to jedna dobra poruka na takav način da mi u tim sredinama gdje smo mi u većina možemo tražiti u sredinama gdje smo manjina da nas isto to vrati. Kako ocjenjujete zvaničnu politiku Republike Hrvatske prema Bosni i Hercegovini? Čini se da postoje dvije, ona predsjednika Hrvatske, gospodina Milanovića, i premijera, gospodina Plenkovića. Koja vam je bliža? Najprije ću vam samo reći da sam osobno bio nazočan na otvaranju konzulata Republike Hrvatske u Orašju i da sam imao prigodu, bio sam pozvan od veleposlanika Hrvatske, gospodina Sambolića i od Hrvatskog narodnog sabora. Imao sam priliku u nekoliko minuta obratiti se premijeru Republike Hrvatske i reći sve ono što smatram da je bilo dobro i da nije bilo dobro. Vlada Republike Hrvatske na čelu sa gospodinom Plenkovićem je, to moram reći, ipak neke projekte i uradila u Hrvatima u Bosni i Hercegovini u zadnje vrijeme. Evo ovaj put koji se sada radi iz Praca Ravnoga prema Slanome u cijelosti će se finansirati Vlada Republike Hrvatske. No, međutim, pomoć koju Vlada Republike Hrvatske daje nama Hrvatima je pogrešna. Nema željeni učinak. Ja sam naveo samo jedan primjer, rekonstrukcija jedne osnovne škole gdje je Vlada Hrvatske u cijelosti to uradila u mom mjestu, gdje danas tu školu pohađaju 4 učenika, 5 odjeljenja. Sa ekonomske računice to je bačen novac. I pitali ste me na čijoj sam strani. Ja ne podržavam ni jednoga ni drugoga. Ko vam je bliži? Evo posebno kad je priča o gospodinu Milanoviću. Gospodinu Milanoviću, ja sam hrvatski branitelj koji je proveo cijeli rat u Domovinskom ratu i obranio svoj narod i ovu zemlju. Ne mogu se podržati gospodina Milanovića iz razloga što kad je bio premijer Republike Hrvatske poslao je specijalne jedinice. Dobro se sjećaju svi, poslali specijalne jedinice na branitelje koje su protestirali u Savskoj, koji su bili zatvoreni u crkvi Svetog Marka, koji je prije par godina rekao da treba ploče HOS-a baciti na smetnište. Ja sam pripadnik Hrvatske oružanih snaga HOS-a, s ponosom to kažem, i poslije toga kao pripadnik HVO-a. I ne mogu podržavati tog čovjeka koji je prije par godina to radio, a danas nama Hrvatima predstavlja da je najveći desničar u Republici Hrvatskoj. Za mene je to licemjerno. Ja bih, kad bi imao mogućnosti, birao nekoga trećega. Ipak, evo, prije koji dan, čini mi se, to je možda bilo i jučer, na sastanku kod hrvatskog premijera bili su gospodin Ilija Cvitanović, ministar Rimac, gospodin Ivo Tadić, gospodin Ivan Vukadin. Osobe koje ste spomenuli da razgovarate o toj nekoj budućoj koaliciji, gdje ste vi na ovom sastanku i kako gledate na ovaj sastanak, kome je on služio? Ja ću biti iskren i nemam razloga. Moje kolege, mi smo o tome razgovarali, ja sam znao da će oni ići na taj sastanak. Ja sam rekao bez mene jer ja ne podržavam ni tu opciju, ni tu politiku koja je prema nama Hrvatima u Bosni i Hercegovini. U Ustavu Republike Hrvatske jasno piše da Republika Hrvatska ima obavezu skrbiti Hrvatima u Bosni i Hercegovini i dijaspori. Kogo bio premijer Republike Hrvatske, nama je sa njima surađivati. No, međutim, gospodin Vukadin i gospodin Cvitanović su u jednoj drugoj poziciji. Evo, konkretno, gospodin Vukadin je i premijer županije gdje je u nekim razgovorima sa gospodinom Plenkovićem tražio da li se može napraviti neka lista zajednička po pitanju 11. izborne jedinice. Ja mislim da su oni išli ne samo zbog toga, nego zbog nekih projekata koji se trebaju realizirati u Bosni i Hercegovini.
konkretno što se tiče Livna i Tomislavgrada. I za mene to nije sporno da su oni išli, ja sam za to znao, ali ja nisam htio ići jer smatram da meni tu nije mjesto i ne mogu kritizirati, a jednostavno ići nekome i tražiti od nekoga nešto ako smatra da nije u redu. Nabrali ste ove stranke sa kojima razgovarate o budućoj suradnji i koaliciji, da postanete onako jači oporbeni blok kada su u pitanju Hrvati. Što je sa HRS-om? S njima ste bili, još uvijek jeste, na lokalnoj razini u koaliciji kada je u pitanju općinsko vijeće. Ima li njih tu? Ako nema, zašto ne? Ja moram biti korektan i reći da mi imamo, da smo imali evo i do sada dobre odnose sa Hrvatskom republikanskom strankom gospodinom Slavenom Ragužom. Evo konkretno i pomogli smo mu u 2018. da uđe u županijsku skupštinu sa našim glasovima, sada u federalni parlament. Da nije bilo naših glasova, sigurno ne bi bio u federalnom parlamentu. I mislim da su naši odnosi tu korektni i da tu nemamo nikakvih problema. Čak smo i za lokalne izbore išli u koaliciju i dan danas smo u koaliciji što se toga tiče. Gospodin Slaven Raguž, koliko ja znam, bio je pozivan da se javi na ovaj sastanak. Ako nije razgovarao sa nekim od ovih, mislim da sa gospodinom Cvitanovićem i gospodinom Vukadinom. I on je rekao da on ne bi bio sada u toj grupaciji tih stranaka. Ja smatram da mi pojedinačno ništa ne možemo napraviti, ali ovako možemo parirati HDZ-u i kritizirati i reći sve ono što nije dobro. I da li će se gospodin Raguž i još neki predsjednici stranaka ovome priključiti do ovih lokalnih izbora, ja to ne znam, a moja želja da svi zajedno pokušamo se udružiti i bez obzira što imamo različita mišljenja, da jednostavno pokušamo napraviti nešto dobro, jer opet kažem, mi smo izgubljeni narod u Bosni i Hercegovini. Mi jednostavno smo došli na samom dno. Jednostavno je egzistencija naših ljudi ugrožena. Naši ljudi odlaze, masovno odlaze iz Bosne i Hercegovine. Kad god Dragan Čović kaže da se bori za Hrvate u Bosni i Hercegovini, vi imate jedan autobus iz Livna, iz Rame odlaze za Njemačku. Ako je to borba za hrvatski narod, onda ja jednostavno ne znam šta više radim tu. Lokalni su izbori pred nama. Što ste planirani kada je u pitanju Čapljina? Imate li već neke planove i jeste li se planirali kandidirati za načelnika? Lokalni izbori su pred nama i mi već par mjeseci ozbiljno radimo na tome. Razgovaramo i sa drugim našim kolegama iz opozicije oko zajedničkih nastupa. Cilj nam je da nam se glasovi ne rasipaju. Cilj nam je da napokon možemo i nakon 16 godina vladavine čovjeka koji je danas gradonačelnik grada Čapljine, 4 mandata pred kojega je podignuta i optužnica ovih dana u županijskom tužilaštvu u Mostaru, da napokon mi koji gledamo Čapljinu na jedan drugačiji način, koji se borimo i drugačijim sredstvima, ukazivanju, ne samo kritiziranju, nego nudeći rješenja, da ćemo sve od sebe kako bi na ovim izborima to i napravili rezultat. Što se tiče kandidature za gradonačelnika, razgovarali smo o tome, vidjet ćemo šta će toga biti. Jeste li budući gradonačelnik? Vidjet ćemo šta će biti. Hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme što ste bili gost Dnevnika D. Hvala vam na poziv. Poštovani gledatelji, bio ovo Dnevnik D, a naš gost večeras gospodin Pero Previšić, predsjednik Čapljinske neovisne stranke i član predsjedništva HNS-a. Toliko za večeras. Ne mijenjajte kanal, ostanite uz program Federalne televizije. Ugodno vam noć.